Danas smo u salonu za tjelesnu terapiju Barbare Komar na mjestu gdje sve brige nestaju. Naručiti se na masažu je vrlo jednostavno zahvaljujući Zoja aplikaciji. Ako ste već čuli za Zoju, znate koliko olakšava naručivanja, a ako još niste, obavezno instalirajte. U salonu Barbare Komar događa se stvarno prava magija za tijelo, a sada ćemo vam to i pokazati. U tjelesnoj terapiji Barbara Komar kombiniranjem tehnika masaže, pasivnog istezanja i tehnikama disanja pomažem tijelu da se oslobodi bolova i da se osjeća opuštenije. To je jedan prirodan način kako tijelo ulazi u stanje opće opuštenosti. Masaža smanjuje bol i napetost u tijelu, poboljšava naše držanje, utječe na kvalitetu sna, općenito djeluje balansirajuće na um i emocije. Zvuči savršeno, zar ne? Sigurna sam da bi svi trebali isprobati ovu terapiju barem jednom. Zato nemoj čekati, otvori Zoja aplikaciju, pronađi termin i uživaj u terapiji.